Moj izborni program nisu samo ustavne promjene. To je program jednog od kandidata koji zaista nudi cjelovit program, nudim ozbiljne promjene, ozbiljne reforme i ozbiljna rješenja. U temeljima mog programa su ustavne reforme, ali vidjet ćete, polazeći i od ustavnih ovlasti predsjednika, polazeći i od političke uloge predsjednika, koja nije samo formalna i samo formalno definirana Ustavom, predložit ću velike, ozbiljne, pa rekao bih dijelom i radikalne promjene našeg sustava. Podsjetit ću na ishodište ovog programa, to je pravednost, to je prvih 5 godina mog mandata, doktrina nove pravednosti, članstvo Hrvatske u Europskoj uniji i bolji odnosi sa susjedima su sasvim sigurno najvidljivija postignuća prvog mandata. Ali u konačnici, ono što je najvažniji rezultat, Hrvatska je bila u ovih 5 godina sigurna i stabilna država. Usklađeno djelovanje i stabilnost vlasti temeljili su se na autonomnom i od političkih stranaka neovisnom djelovanju mene kao predsjednika. Surađivao sam sa 2 ideološki različite vlade, politički različite vlade i sa 2 različito profilirana Hrvatska sabora. Vladavina prava, javna odgovornost i kontrola korupcije omogućili su da Hrvatska postane članica Europske unije. Kada govorimo o pravednosti, to je projekt, kako smo čuli, koji nije za jedan mandat i nije samo za jednu osobu. Ali ideja o tome da država u svom djelovanju, društvo u svom djelovanju mora biti pravedno, zaživjela je. Zaživjela je i najvidljiviji izraz te povećane potrebe za pravednošću su ustavne promjene koje sam inicirao 2010. godine, ustavne promjene koje su zauvijek dokinule nadu bilo koga ko obavlja javnu ili neku drugu funkciju, da može biti korumpiran i pri tome mirno spavati. Dokinuto je zastarijevanje za djela u pretvorbi i privatizaciji, dokinuta je zastara za ratno profiterstvo. Zašto druga republika? Što je to uopće druga republika? Je li to možda neka nova razlika u onome što je bilo i onoga što će biti, kakva je bila možda u povijesti nekih zemalja koji su mijenjali naziv ili nazivali svoju državu ovim ili onim rednim brojem republike? Vraćam se na onu tezu da je 1.7.2013. ključni trenutak. Naime, do tada je naša mlada država, koja je najprije bila u borbi za svoju neovisnost, koja je bila u borbi za svoje priznanje i za jačanje i stvaranje demokracije, postala članica Europske unije. To je značilo da smo ispunili određene kriterije, da smo dosegli određenu razinu koja s jedne strane predstavlja uspjeh, ali s druge strane predstavlja i obavezu. Predstavlja obavezu da definitivno i konačno iz zemlje u tranziciji postanemo zemlja visokih europskih kriterija funkcioniranja. I zato tu Hrvatsku, koja je provela reforme, koja je novim ustavom otvorila novu stranicu u svom demokratskom, gospodarskom, političkom i svakom drugom razvoju, nazivam drugom republikom. Zašto ustavne promjene? Zašto sam se odlučio nakon 5 godina svoga mandata Hrvatskoj ponuditi projekt promjene Ustava? Odlučio sam se na to iz razloga što je, s obzirom na ustavne ovlasti predsjednika, Ustav, predlaganje Ustava, najsnažniji instrument koji predsjednik ima. Predsjednik ima neke izvršne ovlasti kada je riječ o vanjskoj politici, kada je riječ o obrani i nacionalnoj sigurnosti, a u ostalim aspektima uglavnom djeluje kao politička osoba, kao osoba koja temeljem činjenice da je neposredno izabran, da neposredno ima povjerenje naroda, može svojim stanovištima utjecati na ukupnu politiku u Republici Hrvatskoj. Dakle, drugo je bilo pitanje, a dobro, a zašto baš sad? Upravo to pitanje je važno i na njega treba dati odgovor. Dakle,
u fazi našeg razvoja ili u fazi mog mandata do 1.7.2013. godine nije bilo moguće mijenjati Ustav. To bi značilo vratiti se korak natrag u pregovorima s Europskom unijom. Drugo, potrebno je steći i neko iskustvo. Ja sam ga stekao, prvi mandat je moje veliko iskustvo. I zato temeljem trenutka kada ustavne promjene možemo provesti, temeljem ovog iskustva koje sam stekao kao predsjednik u prvom mandatu, smatram da promjene koje predlažem jesu ključne za daljnji razvoj Republike Hrvatske. Podsjetit ću, ovo je moja druga, rekao bih, važna ustavna inicijativa. Prva je ona koju sam već spomenuo, to je bila promjena Ustava kojom je dokinuto zastarijevanje za kaznena djela iz pretvorbe i privatizacije, dok je dokinuta zastara za kaznena djela vezana za ratno profiterstvo. Kada govorimo o reformama, krajnje je vrijeme da stanemo na kraj klijentelizmu. Da bismo stali na kraj klijentelizmu, moramo promijeniti izborni sustav, politički sustav i način kako funkcionira politika. Već sam spomenuo prije kako vidimo promjene u sferi politike, u sferi izbora, u sferi stranačke demokracije. I evo, pitao sam i građane, kako želite birati zastupnike? Da li ih želite birati temeljem monopola ove ili one političke elite ili želite vi sudjelovati u tome? I građani su sa gotovo 80% rekli želimo birati zastupnike imenom i prezimenom. Želimo uspostaviti lanac odgovornosti koji ide od politike prema građanima. Nova ekonomija je ekonomija koja uvažava realitete, koja uvažava specifičnosti suvremenog društva, ona koja je utemeljena naravno na od slobodi, tržišnoj slobodi, ali i svijesti o tome da ekologija i zahtjevi ekologije ozbiljno utječu na parametre gospodarstva. Hrvatsku u 5 godina vidim kao otvorenu i konkurentnu zemlju koja prepoznaje svoje potencijale i gradi novu svijest i novu ekonomiju. I zato i ovaj program i ustavne reforme podržavaju strukturne reforme, potiču politiku koja promovira održivi razvoj i povezano zeleno ponašanje kao važan društveni i gospodarski cilj naše zemlje. Kažemo, ekonomija nam nije dobra, gospodarstvo ne funkcionira dobro. I zato ekonomiju treba rekonstruirati, restrukturirati odozdo. Što to znači? Želimo da indikatori novih ekonomskih odnosa budu prema modelu otvorene ekonomije, moraju biti temeljeni na rastu izvoza, pokrivenosti uvoza izvozom, rastom udjela bruto proizvoda malih i srednjih tvrtki i u zapošljavanju u bruto proizvodu i moraju biti temeljeni na rastu potrošnje izazvane smanjenjem poreznog opterećenja. To su ciljevi u prvom redu za Vladu Republike Hrvatske, za one koje vode gospodarstvo. Predsjednik je tu da pomogne, da potakne i da surađuje s Vladom i da, evo, i prijedlogom ustavnih promjena koje nose strukturne promjene i administrativne reforme, smanjenjem troška neproduktivnog dijela administracije, većom efikasnošću sustava, pomogne Vladi da ostvari te ciljeve. I zaista, ja sam to želio i radio i sa prvom Vladom s kojom sam surađivao, s Vladom gospođe Kosor, isto s istim elanom i entuzijazmom želim to i sa sadašnjom Vladom premijera Zorana Milanovića. Društvena pravednost je nešto što ne smijemo zaboraviti. Prema Ustavu Hrvatska je socijalna država. Dodao bih država pravednosti. I upravo zato 4 su ključna pojma kada razmatram ideju o društvenoj pravednosti. To su odgovornost, sloga, briga i osjetljivost. Odgovornost mora biti utemeljena na odgovornom poslovanju naših korporacija. Svake godine se daju i određene nagrade za društveno odgovorno poslovanje, ali isto tako i na ideji socijalnog dijaloga, socijalnog partnerstva,
Vidim ovdje i sindikalne čelnike i poslodavce, vidim i ljude koji danas participiraju u vladi. Moram reći, danas naše socijalno partnerstvo nije onako kako bi trebalo biti. I to je moja politička poruka koja nije dio ustavnih promjena, ali jest dio ideje koju zagovaram kao onaj subjekt, kao predsjednik koji djeluje motivirajuće na političkoj sceni. Ja vas molim zaista i poslodavce, i sindikate, i vladu, prihvatimo socijalno partnerstvo kao ključ društvene pravednosti i odgovornosti u našem društvu. Vanjska politika je izvorna nadležnost predsjednika Republike, koji je zajedno s Vladom Republike Hrvatske sukreator i suprovoditelj, kaže Ustav Republike Hrvatske, sukreator i suprovoditelj vanjske politike. Gospođo ministrice i prva potpredsjednice Vlade Republike Hrvatske, zaista na planu vanjske politike postoji odlična suradnja s Vladom, postojala je vrlo dobra suradnja i s prošlom Vladom i mislim da je ta ideja da predsjednik Republike zajedno s Vladom dovodi do jedne bolje, kvalitetnije pozicije i do ostvarivanja interesa Republike Hrvatske u vanjskoj politici jest dobra. Kao predsjednik Republike snažno ću prije svega promovirati interese gospodarstva u regiji i u svijetu. To sam činio i do sada, u dosadašnjem mandatu i mogao bih ovdje nabrojati puno primjera tvrtki kojima smo u okviru gospodarske diplomacije otvorili vrata stranih tržišta. Nova diplomacija je prije svega promocija ekonomskih i sigurnosnih interesa zemlje. Poslove u EU gotovo da više ne smatramo vanjskim poslovima, nego ih smatramo redovitim djelovanjem naših državnih tijela. Ali moramo razumjeti da se i okolnosti u međunarodnoj zajednici mijenjaju. Nisu više samo države te koje su važne za međunarodnu poziciju zemlje. U globalnim medijima, sveučilištima, velikim kompanijama postoji potencijal za suradnju i kvalitetno ostvarivanje naših nacionalnih interesa, ponekad gotovo jednako tako kao i u pojedinim državnim institucijama. Neki kažu da postoje dvije Hrvatske, da smo podijeljeni, da smo nejedinstveni, ali zapravo postoji samo jedna Hrvatska, ona u kojoj živimo, radimo i skrbimo o svojim obiteljima. O nekim stvarima da razmišljamo drukčije. To je dio demokracije, to je dio pluralizma. Ali vizija Hrvatske koja je zajednička na jednoj najopćenitijoj razini je vizija zemlje u kojoj ćemo i mi i naša djeca željeti živjeti, raditi i skrbiti za svoje obitelji. To je Hrvatska kako samo zajedno možemo raditi. I zato krenimo od temelja. To je pravi put. Hvala vam lijepo. Hvala.